Ujutro 10. lipnja 1918. nedaleko od otočića Premude potonuo je ponos austro-ugarske mornarice bojni brod Sv. Ištvan. Pomorska tragedija počela je dan prije, kada je izdana zapovjed da iz ratne luke u Puli isplove bojni brodovi Sv. Ištvan i Tegethoff, u pratnji razrača Velebit i šest torpiljarki. Izdao je novi zapovjednik austro-ugarske mornarice Mikloš Horthy, koji je na tom mjestu zamijenio admirala Maksimilijana Njegovana. Potaknut svojim uspjehom u napadima na Torijansku obalu, želio je probiti savezničku pomorsku blokadu kod Otranskih vratiju. Zbog kašnjenja pri isplovljavanju te jačeg loženja kotlova, talijanski torpedni čamci koji su vršili protuminsko izviđanje primijetili su dim. Iskoristivši slabu vidljivost zbog sumaglice, dva talijanska torpedna čamca MAS pod zapovjedništvom kapetana korveta Rika približili su se s desnog boka Sv. Ištvanu i ne gubeći vrijeme svaki je čamac ispalio dva torpeda. Brod se uzdrmao od eksplozije torpeda koja su pogodila bok broda u visini kotlovnice. Kapetan broda Zajc donekle uspio uspostaviti kontrolu, izvukao ranjenike i pokušao zaustaviti prodor vode. Unatoč okretanju topova i potapanju naplavnih komora na suprotnoj strani, nije uspio spriječiti sve jače naginjenje broda. Nakon 3 sata agonije, Sv. Ištvan se u 6 sati i 12 minuta prevrnuo i nestao na morskom dnu. Ipak, spašena je većina posade, 89 ih je poginulo. Među njima je bilo 35 Hrvata. Tako je neslavno, nakon samo 3,5 godine službe, završio brod koji je nosio ime po prvom kršćanskom kralju Mađara i trebao simbolizirati ugarsku polovicu monarhije. Smatrajući potapanje Sv. Ištvana svojim najvećim uspjehom, Italija slavi taj dan kao dan ratne mornarice.